Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun, a sa mnom je tu jedan gost koji predaje, evo vidi se na kojem fakultetu, na majici piše. Dakle, ja sam Tomislav Burić, viši asistent sa FER-a i predajem matematičke kolegije na FER-u. Danas ćemo raditi lekciju diferencijalne jednadžbe. Pa Tomislave, reci meni, šta su to zapravo diferencijalne jednadžbe? Što bi uopće to bilo? Pa dobro, jel svi znamo što je jednadžba? Znači, jednadžba je neki izraz gdje imamo neke nepoznate veličine. I jednako, ne smije biti. Jednako, tako. Ako je manje ili veće, onda je to već nejednadžba. Zašto se zove diferencijalna? Zato jer jedna od tih veličina koju imamo u jednadžbi nam je zadana preko derivacija. Znači, vidimo ovdje da imamo y derivirano. Ovdje je zapravo y je neka funkcija od x-a i zato smo i napisali y derivirano od x. No u praksi, budući da podrazumijevamo da je y funkcija od x-a, zapisivat ćemo češće bez toga nego ćemo podrazumijevati da je, samo ćemo pisati y derivirano je jednako 2x. I što je zapravo cilj sa diferencijalne jednadžbe? Šta ću ja dobiti kad ja to riješim? Znači, cilj diferencijalne jednadžbe je naći funkciju y koja zadovoljava tu jednadžbu. Odnosno, u ovom konkretnom slučaju, funkciju koju kad deriviram ću dobiti 2x. Ali možda moramo paziti, možda ćemo dobiti samo jednu funkciju, možda ćemo dobiti više funkcija, možda ćemo dobiti skup funkcija, nije bitno, da. Ali moramo naći sve funkcije koje kad obrstimo ovdje ćemo dobiti 2x. Evo, mi ovdje sad tu na ploči imamo nekoliko primjera, neke od ovih jednadžbi su diferencijalne, neke nisu, pa da krenimo redom. Ovo ovdje je diferencijalna jednadžba, ali ima y je na drugu derivaciju, onda je to kojeg reda? To će onda to da zovemo da je jednadžba drugog reda. Ovo tu je bila diferencijalna jednadžba prvog reda, imamo samo prvu derivaciju, a ovo tu je drugog reda. A ovo ovdje je diferencijalna jednadžba prvog i trećeg reda, je to točno? Ne baš. Kažemo, gledamo samo koja je najveća derivacija koja se pojavljuje. Znači, ovo je diferencijalna jednadžba trećeg reda. A ovo je diferencijalna jednadžba drugog reda jer je y na kvadrat, je to točno? Nije. Pa ja ništa ovo, ne znam. Pa ne znaš ništa, Toni. Ovo tu je zapravo, ovo uopće nije diferencijalna jednadžba. Znači, da se ne bi zbunili, ovdje uopće nemamo nijedna veličina, nije zadana pomoću derivacija. Ovo uopće nije diferencijalna jednadžba. Super, dobro, okej. Okay. A što bi sad ovo bilo? Preko diferencijala vidimo dx, dy, dx, to su diferencijali. Na prvi pogled to nije diferencijalna jednadžba ili? Možda bi to bila diferencijalna jednadžba. Evo, znamo da y derivirano možemo napisati pomoću diferencijala kao dy kroz dx. I što ćemo tu sad? Što možemo napraviti? Ovdje je diferencijalna. Znači, ako mi dx mora biti u nazivniku, pa jednostavno ja ovo mogu sve podijeliti sa dx. Evo, hoćeš ti dijeliti. Ajde, znači, 5 dx kroz dx koliko dobijemo? Dobit ćemo 5. Mm-hmm. Minus ovaj izraz. 4 xy dy kroz dx. Mm-hmm. Jednako, znači dx i dx ovdje pokrati, samo mi ostane 7x. A ovaj dy kroz dx možemo pisati kao y crtica. I prema tome, ovo je diferencijalna jednadžba prvog reda. E sad, Tomislave, moraju li svaki put to biti jednadžbe y kao funkcija od x? Moraju baš ta slova biti? A, naravno da ne. Znači, možemo zapravo, pogotovo u praksi, mi ćemo označiti te veličine bilo kako. Znači, možemo recimo napisati jednadžbu x dvoderivirano od t je jednako kosinus t. Ovo je diferencijalna jednadžba drugog reda. Zašto drugog reda? Zato li imamo drugu derivaciju. Ali što je tu zapravo funkcija, nepoznata funkcija? To je funkcija x koja mi ovisi o varijabli t. Znači, ovo zapravo je diferencijalna jednadžba funkcije x u ovisnosti o t-u. Nije bitno da budu slova baš y i x, mogu biti bilo koja. Mogu biti bilo koja. A u ovom videu ćemo još do kraja riješiti samo ovaj ovdje prvi primjer diferencijalne jednadžbe. Evo, Tomislav, kreni. Pa, pogledajmo. Znači, ovo je jedna prilično jednostavna diferencijalna jednadžba. I sad, kako bi je riješili? Pa budući da je meni y zadan preko derivacije, ako se želim riješiti derivacije, koja je meni operacija suprotna od deriviranja? Integriranje inverzno. Tako je. Pa onda mogu cijelu tu jednadžbu integrirati. Sad, po kojoj varijabli ću integrirati? Pa y mi je funkcija od x-a, pa ću integrirati po varijabli x. Znači, integral dx. I sad, što ćemo dobiti s ove strane? Derivacija, integral će mi se poništiti i ostaće mi y. A ovdje tu, znači, dobijem integral 4x dx.
Da li znamo riješiti taj integral? Znamo. Znamo. Znamo da konstantu mogu staviti ispred integrala, odnosno prepisati. A integral od x? Integral od x dx je x na kvadrat kroz 2. Zašto? Kad je tu na prvu, uvećamo eksponent za 1, 2 i dodamo dvojku dolu nazivnik i ne zaboravljamo? Da, znači i samo ne smijemo zaboraviti konstantu integracije plus c. Sada vidimo lijepo da možemo pokratiti, znači tu dobijem 2. I koje sam dobio rješenje diferencijalne jednadžbe? 2x na kvadrat plus c. Zapravo to nije jedno rješenje, to je koliko ja vidim beskonačno rješenje, jer ovaj c predstavlja biti bilo koji broj. Bilo koji realan broj. E sad bi ja i vidio, gledajte, to Tomislav kaže da je ovo rješenje. Kako ćemo mi znati njega provjeriti, možda on ne zna ovo rješavati. Jednostavno da ubacimo, da izderiviramo i da provjerimo je li zaista y derivirano jednako 4x. Hajde da to provjerim. Y derivirano je 2x na kvadrat, kako se derivira? Dvojka iz eksponenta se spusti, množi ovu dvojku, to je 4x. Novi eksponent je za 1 manji, 2 minus 1 je 1. Trebamo li pisati to na prvu? Pa ne trebamo pisati. Plus c, kad deriviram c, brojku deriviran je 0. Znači, y derivacija je 4x. Amo sad to uvrstiti u početnu jednadžbu da vidimo. Umjesto y derivacija 4x, je 4x super, bravo, to mi znači, to stvarno je. Ovo se još naziva opće rješenje diferencijalne jednadžbe. A to mislim, što je sad ovo y od 0 i 1, što je to? Je. Pa pogotovo, budući da smo tu dobili opće rješenje, znači dobili smo zapravo beskonačno rješenja. Ovo će nam pomoći da odredimo točno jedno rješenje, znači dobit ćemo zapravo grafički točno jednu krivulju koja zadovoljava ovu jednadžbu, a prolazi ovom točkom. Ovo se još naziva početni uvjet. Zašto početni? Jer u praksi mi znamo znači, stanje nekog sustava ili nečeg što promatramo kako se u početku u kojem se stanju nalazi, pa se zbog toga to naziva početni uvjet. Vidimo, znamo da je ovo tu varijabla koordinata x, ovo je koordinata y, znači prolazi kroz točku 0,1. E sada, inače ovakav problem kada nam je zadana diferencijalna jednadžba zajedno s početnim uvjetom se naziva Cauchyjev problem. Dakle, ovo je Cauchyjev i zapravo mi kad rješavamo prvo klasično rješavamo diferencijalnu jednadžbu kao malo prije, a ovo tek na kraj. Dakle, to nam služi da odredimo koliki je naš c. Ajmo sad vidjeti, znači što trebamo napraviti? Umjesto x-a moramo uvrstiti 0, umjesto y-a moramo uvrstiti 1. Znači ovdje uvrstim 1. Ovdje je 2 puta 0 plus c. I što sam time dobio? 1 je jednako, znači 2 puta 0 je 0, ostane mi c. Znači ako znam c je 1, mogu ga uvrstiti u ovu i dobijem y jednako je 2x na kvadrat plus 1 je zapravo konačno rješenje ovog Cauchyjevog, je li uvjeta ili problema? Problema. Cauchyjeva problema ili Cauchyjeve zadaće. Znači ovo je sad konačno rješenje kada imamo diferencijalnu jednadžbu s početnim uvjetom. Inače, diferencijalne jednadžbe su puno teže. Ovo je najjednostavniji primjer. Od sljedećeg videa, u sljedećem videu ćemo riješiti još jedan i navešćemo nekoliko metoda rješavanja i onda idemo od trećeg na teže zadatke itd. Hvala što ste gledali ovaj video.